Ja sam Slaven Jakelić, diplomirani ekonomista i kandidat sam Hrvatskih laburista Stranke rada za gradonačelnika grada Šibenika. Cijeli svoj život radim i živim u ovom gradu. Oženjen sam, otac sam dvoje djece, sina Mateja i kćerke Lorete. Isto tako sam dosta aktivan u Lions klubu Šibenik i gdje trenutno obnašam dužnost predsjednika Lions kluba. Ovo je moj prvi politički angažman i na neki način sam se usudio ući u politiku iz razloga što smatram da ovaj grad na neki način zaslužuje više, puno više, puno bolje i puno jače. I smatram da sa svojim radom, sa svojim pomoćnicima i sa ljudima koji su oko mene mogu pomoći razvoju ovog grada. Grad Šibenik je izuzetno bogat grad prije svega kulturnom baštinom i povješću, međutim isto tako je bogat i ljudima i gospodarskim resursima. Ono oko čega najviše smatramo da se trebamo pozabaviti je pokretanje gospodarske aktivnosti u gradu Šibeniku. Grad Šibenik je na neki način gospodarski umro i smatramo da ga trebamo pokrenuti prije svega razvojem malih poduzetničkih zona i zona za obrtnike. S druge strane imamo izrazito jake potencijale kulturne baštine koje se moraju iskoristiti bolje u segmentu turizma. Posebni aspekt ćemo pokloniti staroj gradskoj jezgri jer je ona na neki način potpuno zamrla i što se tiče gospodarskih aktivnosti, a što se tiče i života ljudi koji žive u staroj gradskoj jezgri. Osim toga, željeli bi posebno apostrofirati problem TEF-a, odnosno jednog potencijalnog prostora koji već 10 godina stoji nerazriješen i kao imam osjećaj da je to na neki način jedna perspektiva koja jako dugo traje, međutim nikako da se pokrene. Kao Stranka rada želimo svim građanima pružiti mogućnost da prije svega mogu živjeti od svog rada. Kad kažem živjeti, onda mislim na izuzetno veliki broj nezaposlenih ljudi i na onaj karakter sezonskog zapošljavanja u turizmu. S tog aspekta smatram da prije svega tvornicu aluminija moramo pokrenuti i ne dozvoliti da i ovih 700 radnih mjesta koji na neki način danas postoje u toj tvornici, da se nikako ne bi smjela ugasiti, već da moramo raditi na tome da vratimo taj industrijski, rekao bih, industrijsku tradiciju u gradu Šibeniku. Na kraju, građanima Šibenika želim poručiti da se odluče za one za koje smatraju da nude najviše, da svojim radom, zalaganjem i mogućnošću mogu ponuditi nekakvu perspektivu u ovom gradu. U svakom slučaju, svi mi u gradu, pa i ja kao građanin, želim bolje sutra u ovom gradu. Hvala.